obilježen Međunarodni dan obitelji. Štampar predstavio najsmješniju štamparsku grešku. Hrvač Luka Prihistal nastupom za reprezentaciju ispunio san. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Centar za socijalnu skrb Zaprešić obilježio Međunarodni dan obitelji edukacijom o udomiteljstvu. Stručni radnici na Zaprešićkoj tržnici dijelili su letke građanima o značaju udomiteljstva te odgovarali na pitanja kako se postaje udomitelj. Kako centar nema dovoljno udomiteljskih obitelji, poziva sve sugrađane da razmisle o toj mogućnosti te da se s povjerenjem obrate centru ako donesu takvu odluku. Dakle, udomitelj može biti svaka odrasla osoba, može i pojedinac, ali primarno obitelj, koji su u dobi između 20 i 55, 60 godina, kasnije više ne, jer do 65 se možemo baviti udomiteljstvom, uz uvjete da u obitelji nije bilo obiteljskog nasilja, da su članovi obitelji dobrog fizičkog i psihičkog zdravlja i da imaju određen prostor za onoga koga će udomiti. Što se nas tiče našeg kraja, ovdje postoji jedna tradicija udomiteljstva. Tamo od 60. godina prošlog stoljeća Zaprešić je poznat od Pušće preko Luke po udomiteljskim obiteljima i sada trenutno imamo 40 udomiteljskih obitelji, a zaista bi nam još barem toliko trebalo da bi potrebe naših korisnika namirili. Vlatko Štampar predstavio svoj novi stand-up show zaprešićkoj publici. Štamparska greška sadrži fore koje je Vlatko smatrao greškama, odnosno fore koje su trebale malo odležati dok ne skupi hrabrosti da ih ponovno pokaže publici. Štamparska greška naziv je novog stand-up showa komičara Vlatka Štampara. Za razliku od prijašnjeg one-man showa pod nazivom Bratec je trd, Štamparska greška nije toliko vulgarna, ali je iskrenija, što je prepoznala i publika. Humor koji je više manje dosta intuitivan i fore neke. Evo, prvi put smo bili i sigurno ćemo doći opet, jer je još tek sam suze obrisao. U nastupu je uživao i sam komičar, koji kaže kako uvijek voli posjetiti naš grad i podijeliti novi materijal sa zaprešićkom publikom. Lik! Super je bila, to stvarno je bilo lijepo. Ne znam koliko se skupilo uopće ljudi, moram vidjeti, mislim da je bilo oko stotinjak ljudi i ne znam, super atmosferica i zadnji put isto tako bilo. Baš dobro prihvatili i lijepo je doći u Zaprešić to. Kao mali, Vlatko je volio pričati viceve i nasmijavati ljude, pa je komičarski put bio prirodni slijed događaja. Kako, gledala, nisam ni skužio! Na stvar, otvarali su u Varaždinu neku udrugu mladih, pa su zamolili kolegu i mene da odradimo nastup. Za prvi nastup je prošlo dosta dobro i nakon toga krenuli u Zagreb, open mic večeri, pobjeđivati, vježbati, pa su ljudi počeli plaćati nastupe, pa se razvija i evo, 8 godina poslije. Ovaj dobročudni div duhovitih manira sljedeći nastup ima 20. svibnja u rodnom Čakovcu. Nadamo se da će Čakovečku nasmijati jednako kao i zaprešićku publiku. Luka Prihistal iz Hrvatskog kluba Bistra po prvi puta je nastupio u dresu hrvatske reprezentacije na međunarodnom kadetskom turniru Croatia Open. Domaćin ovog vrlo jakog turnira održanog u športskoj dvorani Trnsko bio je Savez hrvatskih sportova grada Zagreba. Luka Prihistal iz Hrvatskog kluba Bistra ostvario je svoj san prvim nastupom za hrvatsku reprezentaciju na međunarodnom turniru Croatia Open održanom u športskoj dvorani Trnsko. Okupili su se ponajbolji europski kadetski hrvači. Turnir na kojem su samo smiju nastupiti nacionalne selekcije, znači reprezentativci pojedinih država. Ove godine imamo 14 nacija, jako značajan broj. Prepoznali su Zagreb kao dobar domaćin. Mi se trudimo pravda to povjerenje i rezultat toga svega je ovo što vidite ovdje, gdje imamo izuzetno jake reprezentacije Mađarske, Poljske, Češke, Njemačke u punom sastavu. I think it's a very good tournament, good organization. And yeah, it's well. I think it's a nice country and nice competition. Good countries is competing each other.
So I think it's... Yeah, it's a very fun competition. And Croatia is a very nice country and it's very beautiful here. Luka Prihistal tek je ulazno godište kadeta, tako da je u konkurenciji najboljih i puno starijih europskih kadetskih hrvača pretrpio dva poraza. Borio sam se do kad sam mogao i eto, ovo mi je prvi turnir za hrvatsku reprezentaciju. Imam ambicije nastupiti na nekim još većim natjecanjima. Ko europsko, svjetsko. Iskreno mislim da mu još fali iskustva, naravno to će doći kroz vrijeme, on je ipak 2001. godište, znači ulazno godište kadeta, u principu još stariji dječak, najstariji kadeti su 99. godište. Sukladno tome kad se odradi ono što mora, znači što kronološki, što morfološki i vrijeme kad prođe, kad obiđemo turnire sve koje moramo, onda će stvari doći na svoje. Sada još nije na razini za nekakav vrhunski rezultat u ovoj kategoriji. Luka je meni jako zanimljiv dječak, on je klinac koji je 2001. godište, znači on je još stariji dječak i uz Luku ima još 4-5 mladih tih dječaka 2001. godište koji nastojimo priključiti kadetskoj selekciji i mislim da kroz godinu, dvije u kadetima da će postići za dobre rezultate. Kako se kaže, kada izgubiš borbu nije gotovo, nego si izgubio kada odostaneš. Tako da ja ću raditi još više i više. Luka uskoro kreće s pripremama za nadolazeće europsko i svjetsko prvenstvo. Na ovom turniru skupio je neprocjenjivo iskustvo i bit će mu doživotna uspomena na prvi nastup u hrvatskom dresu. Povodom Međunarodnog dana muzeja, Muzej Brdovec za svoje posjetitelje pripremio je bogat program događanja. Ovogodišnja tema je muzeji i kulturni krajolici, a glavni je cilj da muzeji izađu u otvorene prostore i posjetitelji upoznaju sa lokalnim znamenitostima. Muzej Brdovec organizira izlet, budući da je tema ovogodišnjeg dana muzeja, muzeji i kulturni krajolici. Naime, Muzejsko-dokumentacijski centar kao inicijator tog događanja poziva muzeje da svoje posjetitelje izvedu izvan muzeja i da im pokažu lokalne znamenitosti, pa je Muzej Brdovec odlučio pokazati znamenitosti općine Brdovec i okolice. Posjetit će se znamenitosti koje su nastajale tijekom povijesti, uključujući dvorce, kurije, crkve i kapele. Ono što će se po prvi puta otvoriti javnosti je arheološko nalazište Drenja Laduć, rimska vila koja se datira u 1. do 4. stoljeće. Izlet će se održati u subotu 21. svibnja s početkom u 9 sati, počeši obilaskom dvorca Lužnica, potom stalnog postava i izložbe u Muzeju Brdovec i onda će se krenuti dalje na izlet. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila dvije prometne nesreće i jednu krađu. Više o samim događajima slijedi u izvješću. Prometna nesreća sa materijalnom štetom koja se dogodila u jutarnjim satima u mjestu Jakovlje, gdje je došlo do svjetanja osobnog automobila van kolnika. Također u drugi događaj bilježimo krađu mobitela u trgovačkom centru Westgate iz jedne poslovnice. I treći događaj bilježimo prometnu nesreću sa ozlijeđenim osobama koje se dogodilo u mjestu Zdenice Brdovečki gdje je došlo do pada sa motocikla. U petak će se u Novim Dvorima održati 12. županijska izložba cvijeća. Tradicionalna izložba cvijeća održava se u sklopu Dana Jelačića, a otvorenje je u 10 sati. Dok se u subotu u Šenkovcu povodom 14. dana Šenkovca održava 6. međunarodna manifestacija Kosci kosiju. Osim ekipnog natjecanja u košnji, posjetitelje očekuje bogati kulturno-umjetnički program uz nastupe Kudova Zgubidan, Jablanovec i Mihovil Krušlin. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.